Mislim da sada nama treba zaista nova oluja, ima spremnih ljudi, pa i ovdje gotovo naši 40. Više nije dvojbeno da se u svo prišućivanje na hrvatskoj medijskoj sceni dogodio preokret. On prije 2 dana. Nakon nastupa profesora Tuđmana kod Dujmovića na Z1. Mi smo se sinoć vratili iz Rijeke, odnosno Istre, dan prije. Tu se moglo najbolje očitovati. A taj preokret je nastao ovako. Tih 12 je biblijska brojka, među njima ima popriličan broj Juda za razliku onih Hristove 12 stoljeća. I narod je prepoznao. Uza svu tu medijsku halabuku, pare, pojavljivanje na televiziji, pjevanje koje sad nije nikome baš hrvatsko barno silno pjevanje, sad ne razumijemo. Ali ne treba ni platiti, nego uzmiti glavu. I ova. Od 10 ljudi, 9 kaže ovako, a i ona je tu nevine granice. Jest, profesor Tuđman ima najbolji program. On je ima smislenu viziju kako izvući Hrvatske iz ove 3 krize, političke, prije svega moralne, političke pa gospodarske. A onda stavi zarez i kaže ali. Ja se plašim da ću svoj glas dati uzalud. Sad, ovih idućih dana mi možemo sjetiti, nema puno vremena. Danas je 3, znači još 24 dana je sve raspolaganje. Hoćemo li mi svi skupa, i profesor u svojim nastupima, i mi u kontaktima, a znamo da je govorno društvo hrvatsko više nego što je virtualno medijsko, tih 9 od 10 ljudi reći ovo. Gospodine ili gospođo, ako vi smatrate da je svoj glas po moralnim i etičkim principima dati najboljem izgubljen glas, onda vi izravno idete protiv sebe osobno. Vaš glas može biti samo izgubljen onda ako date nekome koji po vama i po vašem razmišljanju tomu ne pripada. I to će ta biti prekretnica u ovih 24 dana koja će odrediti hoće li ili neće profesor Tuđman biti u drugom krugu. A ako uđe, a toga se oni boje, on to dobro znaju u analize koje sad izgovaram, on sigurno pobjeđuje i novi je hrvatski predsjednik, a onda ste čuli kakva će politika biti. I to je bitan sada moment, i zato ja i govorim, da to ćete se susretati i na ovakav način počnete govoriti. A sada se skupa još jednom od tu sliku, ovakva je slika. Oni stratezi koji su se sjedili i razmišljali kako i dalje Hrvatsku da nakon Mesića bude ponovno klon njegov. A 3 su klona. Njima je svejedno, hoće li to biti Josipović, Bandić ili Vidošević. To ima potpuno sve. A njima je znano da hrvatski čovjek, hrvatski državljan, u cjelokupnome, koliko nas ima, 80% nacionalne domoljubnog svijesta, a 20% oni koji ne žele hrvatsku državu. To je stvarnost. A medijski se stvara, poprati obrnuta slika. Da je Hrvatska 80% lijevo-liberalna, antihrvatska, samo 20 nekakvih, evo ti smo istrpali u Hagu, su tih takozvani, kako oni zove originalne desnice. Dakle, obrnuta slika medijska stvorena, virtualna. Ne postojeća, ne stvarna. A onda da bi oni pobjedili tih 80% stvarnih domoljubnih Hrvata i domoljubnu Hrvatsku i jezni ponos, onda ovim u predsjedničkim izborima su zato puno kandidata. Iz nekoliko razloga. Jedan od njih da se zbuni biračko tijelo, pa da se raspe glasove da bi njihova 3 forsirana mogla izići van. Njima je sve jednako i 3 ponavljaju po drugi put. A onda su bacili Vesnu Pusić-Kajina koji će biti rigidni od ovih da bi izgledali fini umiveni. A onda kad su vidjeli da to ne ide, onda su bacili tog gospodina o kojem vi govorite, u kojem zapaljujući onaj prst naprijed ispruža, što je iritantno. Davši mu puno para, često, pa ne, to sam Bog zna, ne znam da li je moguće, iako je znajući.
da bi on razbio ono što se zove to nacionalno hrvatsko tijelo. Drugim riječima rečeno, znaju oni u svih da da jedino profesor Tuđman napravi nacionalni program. I zato su, da on ne bi izbio i po tim njihovim lažnim anketama u tu, nazovimo ga, prvu ligu koji namjerno virtualno stvaraju, onda su bacili između ostaloga i Primorca. Ali unatoč toj situaciji, preokret se dogodio. Hoće li ova, gdje mi jesmo, pobijediti? To sad ovisi od ovih 24 dana unaprijed. I zato, ako hoćemo igrati onako kako smo igrali u Domovinskom ratu, pod zapovjedima i vođenju prvog hrvatskog predsjednika, onda ovih ovdje 40 ljudi, odnosno dobra satnija, možete kako puno učiniti i onda će se uistinu dogoditi 27. ili 10. siječnja politička oluja. Hvala.